Iza nas je reprezentativni tjedan u kojem su ova petorica gromova bili razasuti na sve strane europskog kontinenta. Vratili su se sada u Našice. Sljedeći tjedan pred nama je utakmica Seha Lige u Celju, a nakon toga i jedan od vrhova ove sezone, a to su dvije utakmice protiv danskog Esbjerga. Do tada još ima vremena. Mrviću ćemo se vratiti na ono što se događalo u reprezentacijama i osvrnuti se na utakmicu koja nas u utorak očekuje u Celju protiv prvaka Slovenije. Saša i Cveba bili su zajedno, možemo tako reći, sa seniorima Slovenije i Hrvatske. Ako se nećeš ljutiti, krenut ću s trenerom. Cveba, osvrt na ove dvije utakmice protiv Slovenije i tjedan dana sa reprezentacijom Hrvatske. Evo, nismo baš bili zajedno, bili smo na suprotnoj strani snajpera. Na istom mjestu. Na istom mjestu, da. Pa da, bile su evo prave dvije muške utakmice, prava provjera, prava pozivnica svim navijačima za ovaj Euro koji nas očekuje u Hrvatskoj. Ja se nadam da će i publika iz Našica isto doći u rukometne dvorane i pratiti ovaj naš Euro koji će biti u Hrvatskoj u prvom mjesecu. Kakav je Saša bio? Pa Saša je bio pristojan, trudio se jako, htjenje i volja nisu izostali, izrazito dobro se vraća nazad u obranu i ja vjerujem da je ispunio Vujina očekivanja. Zašto smije cijelo vrijeme? Ne znam. Saša, kakav je Cveba bio? No, mislim, uvijek može bolje. Ali bio je naravno pristojan i pričao je s igračima puno, bio je aktivan na klupi i više manje kad smo gledali snimak više se vidlo njega nego Line, ali dobro. Dobro, tvoj pogled na te dvije utakmice, što ste vi vidjeli? Pa ništa, ko što je trener rekao, bile su stvarno dvije prave tvrde muške utakmice, nije tu bilo baš neke ljepote rukometne. Bio je baš pravi fight, ono na rubu incidenta, kako bi rekla, dobro, to je bilo za očekivati. Uvijek se zna se da su uvijek te tenzije prisutne na tim utakmicama. Možda s hrvatske strane imali su veći, možda neki motiv sigurno, pošto je Slovenija uzela to treće mjesto u Francuskoj i oni su htjeli pokazati da su možda bolji i sve, ali kažem, bile su dvije utakmice jako dobre, tvrde i mislim da su ljudi uživali. Nadam se da će doći još u puno većem broju u prvom mjesecu na Euro u Zagrebu, u Splitu, gdje će se igrati reprezentacija. Odlično, hvala. Pipo je igrao dvije utakmice protiv reprezentacije Srbije i bio jedan od najboljih Austrijanaca. Da, puno smo probali, trenirali smo dobro i trenere, sve sisteme prošao, gledao šta nam odgovara, šta će nam trebati protiv Bjelorusije, što je nama finale i mislim da smo to vrijeme dobro iskoristili. Ti si zadovoljan svojim nastupima? Pa dobio sam dosta dobru minutažu i htio sam da doprinos na rezultatu i nadam se da ću biti pozvan na Euro i da budem dio ekipe i da budem dio tog velikog natjecanja. I na utakmici protiv Hrvatske na Euru. Naravno, da. Malo nam zagorča život. Da. Ispravak, ako nije igrao, on je branio. Da, ma dobro. Dobro, zna sam na što sam mislio. Vi ste, dečki, Ivane i Marine, isto bili zajedno. Ivan sa juniorima, Marin s kadetima. Ajmo malo od starijeg. Ivane, kako je bilo s juniorskom reprezentacijom? Pa dobro, odigrali smo dvije prijateljske utakmice sa kadetima, došao nam je novi stožer, sad imamo neke nove zadatke koje moramo osvojiti do sljedećeg europskog koji nas očekuje u Sloveniji na ljeto 2018. i polako se prilagođavamo na njihov sistem rada. Kakav je bio Marin na te dvije utakmice? Odličan, odličan. Marine, kakav je bio Ivan na te dvije utakmice? Pa također odličan. Dobro, kako je vama izgledao tjedan u kadetskoj reprezentaciji? Pa isto, nadograđivali smo neke stvari što smo već prije radili. Probali smo 6-0 obranu, 5-1 obranu protiv njih na obe tekme i čini se da ćemo to igrati u budućnosti. Jesi ti zadovoljan? Da, naravno. Ivane, ti? A, naravno, sve ide po planu. Ok, ajmo brzinski pogled samo prema utorku i utakmici Celjenekse u Seha Ligi. Pa bit će napeta utakmica, definitivno. Naravno, oni su favoriti, no moramo se potruditi da okrenemo rezultat na našu stranu.
Odlično, hvala ti Ivane, tvoj pogled prema utorku. Pa sigurno nas očekuje teška utakmica, mi se već polako pripremamo za IHF kup, zadnje pretkolo što nas očekuje protiv Danaca, ali mislim moramo usmjeriti prema utakmici s ciljem i odigrati obranu kako treba. Hvala Pipo, tvoj pogled prema utorku i utakmici protiv Celja. Da, dat ćemo sve od sebe, to nam je i pripremna utakmica za finale ove sezone i da, idemo sa punom snagom tamo i dat ćemo sve od sebe da pobjedimo. Odlično, hvala treneru. A opet hrvatsko-slovenski derbi, šta reći. Nadam se da će biti više rukometa i uvijek su to dobre utakmice. Celje igra vrhunski rukomet, vidjeli ste sami u Ligi prvaka, evo sad su Flensburg držali u šaci do pred sam kraj s jednim vrhunskim trenerom ko što je Tamše. Sigurno da je to ogroman izazov za nas i sigurno da će Tamše znati pripremiti ekipu i da će pokazati svojim igračima kako nas napadati, kako nas pobijediti, a na nama je da se uigravamo i da napravimo što bolju pripremu za dve utakmice protiv Danaca koji su nam ključ sezone. Odlično. Sale, tvoj pogled prema Celju? Pa ko što su i dečki i trener rekli, mi moramo otići u Celje, odigrati jednu pravu mušku utakmicu i dati sve od sebe, a najbitnije, svi znamo da nam je najbitnija utakmica protiv Danaca, šta kreće Europa i fokusiramo se više manje na to, ali opet ne smijemo zaboraviti da nas čeka jako teška utakmica u Celju i mislim da imamo dobre šanse i ako ćemo biti pravi, ja ne vidim razloga zašto ne bi uzeli bodove. Odlično, hvala lijepa. Utorak, 17 sati i 15 minuta, Celje nije daleko, ako kojim slučajem ne možete doći na utakmicu, Arena Sport, prijenos uživo utakmice 7. kola Seha Lige, Celje Nekse. Lijepi pozdrav.